Teško je sad poslije Mirjane govoriti. Ona je sve skoro rekla šta ja sad bila najpametnije da šuti. Ali eto, moram, odnosno trebam reći par riječi. Evo samo ako može da vidim prijatelje ovdje koji nam se zahvaljujem. Ja se prije svega želim vas sve pozdraviti i zaželjeti sve dobro i zadovoljstvo, neskriveno zadovoljstvo što smo večera zajedno u Vukovaru ponovno. Želim se zahvaliti svima vama koji ste došli, a prije svega želim se zahvaliti i gradonačelniku Penavi koji je opravdano probu Zagreb. Ovdje našem prijatelju, zamjeniku Pavličeku, zamjeniku gradonačelnika. Malo prije smo bili kod njega, kod predsjednika vijeća, pa im se želim zahvaliti i Barni i svima vama koji ste omogućili da smo ovdje u vijećnici večer. Što znači da demokracija u Vukovaru diše punim plućima. I to je dobro. To je dobro da smo zajedno, da se konkurira, da se natječemo, ali da smo zajedno. Ono što Vukovaru i Hrvatskoj treba, to je zajedno. I za nas su strahote rata, post-ratovske traume. Na dijelu je beznađe, besperspektivnost i socijalna nesigurnost ljudi ovoga grada. Naša zajednička zadaća je da tu besperspektivnost, beznađe, apatiju i socijalnu nesigurnost, egzistencijalnu nesigurnost zajedno demonstriramo i pomognemo da konačno Vukovar počne raditi i konačno Vukovar još bolje na dobrobit građana Vukovara svi počnemo raditi. Mi smo ovdje došli graditi, a ne rušiti, ne daj Bog, jer rušenja je previše. Mi smo od 4:30 popodne od groblja gdje smo položili vijenac, gdje uvijek dođemo pokloniti se žrtvama Vukovara, obišli i šahovski klub, i leptiriće, i Srpsko kulturno društvo Prosvjetu. I bili smo još u šahovskom klubu, bili smo u leptiriće, bili smo u Prosvjeti, sad ćemo ići u kulturno-političko društvo Dunav. Znači, obišli smo sve manje više institucija ovoga grada. Ja ću biti sretan da nakon 4 godine ili godinu dana, od 2,5 dana ove gradske uprave, želim svima sve dobro i da zajedno guramo ta kola i na vukovarskoj razini, i županijskoj, i državnoj, i da konačno počnemo raditi još bolje i efikasnije, djelotvornije na dobrobit građana Vukovara i Hrvatske. Ja sam svoj mandat prije 16 godina, bit će 1. travnja 16 godina, počeo sa posjetom Vukovaru. Često sam u Vukovaru. I sretao sam danas da vidim da toga straha više nema, da nam fali, da su na pitanju egzistencijalna i socijalna pitanja i da su na dijelu ona pitanja koja muče svakog čovjeka ponaosob, ne samo u Vukovarsko-srijemskoj županiji Vukovaru, nego i u Hrvatskoj. Još jednom se zahvaljujem svima koji su došli, zaboravili smo pozdraviti prijatelje, bili smo i u Umirovljenicima, to sam zaboravio. Pozdravljam Vladu Vargu ovdje i njegove, gdje sam dobro rekao, predsjednika naše udruge umirovljenika, gdje su malo prije bili, jedan pljesak za njih, jer oni su